Nego tu, jel? Thank you.
kamen na kojem piše da je rat ispao i nema ga više. Nemoj samo proći, ko da ne postoji, tu su hrabro pali prijatelji moji. Slušaj kako grmi, kako more pjeni, pitaju te jesu li zaboravljeni. Da njih se pomoli, nek mi braća znaju, heroji se nikad ne zaboravljaju. Branili su zemlju i rame uz rame, ko ratnici svjetla stali protiv tame. Zato zora sviće, zato dan se budi, hvala im svemu, slobodni smo ljudi. Pozivam vas da žutkam odamo dug za poštovanje svim poginulim hrvatskim braniteljima u Domovinskom ratu, posebno petorici hrabrih heroja koji su poginuli na današnji dan 29 godina. Miroslavu Međimurcu, Josipu Klobučaru, Vladi Goliku, Zdravku Kečiću i Karlu Stojaku. Neka im je vječna slava i hvala. Slava. Poštovana obitelji poginulih hrvatskih branitelja, dragi heroji Domovinskog rata, dragi hrvatski branitelji, poštovani uzdanici, draga djeco, dobrodošli ovdje na spomen obilježje dvojice poginulih branitelja na 29. obljetnicu pogibije Mire Vlade, Jose, Zdravka i Karla, koji su 20. svibnja 1992. godine u Moljvići, braneći gradište djeca naše, ostavili svoje mlade živote na oltaru domovine. Na početku današnje komemoracije položit ćemo vijence i lampione za naše hrabre poginule hrvatske branitelje. Prve lampione položit će obitelji poginulih hrvatskih branitelja. Sljedeći lampion i aranžman i vijenac položit će udruga organizatora, udruga branitelja općine Crnac, na čelu sa predsjednikom gospodinom Simišom Horvatom i samim aktivnim sudionikom događanja u Moljvići. Položit će naš dragi gost i uzdanik, župan Virovitičko-podravske županije, gospodin Igor Andrović, povjerenik Vlade Republike Hrvatske za grad Orahović Saša Rister i domaćin ovdje u općini Crnac, načelnik gospodin Mato Dan.
Coach, hello, coach. Sada, ti ostali neće zamjeriti što ću sada reći da nam prije svega ove svoje lampione polože ovi naši najmlađi. To su učenici područne škole iz velikog rastaca da nam će otići ovdje nekistom. Djeće, hvala za to što ćete ovdje sada. Pošte Orakovica 90-91. Na čelu sa predsjednikom gospodinom Miroslavom Bruno. Pozdravljam sve predstavnike udruga proisteklih iz Domovinskog rata da se zajedno vidu za pomladinu.
Hvala vam lijepo. Hvala 29. obljetnice. Još ćemo u nekoliko riječi kako bi se posjetili naših hrabrih hrvatskih branitelja. Kao što smo rekli, ima je ovo. Jedan od aktivnih sudionika, čovjek koji se borio u Madriću, koji je izvukao pokojnog Josipa Klobučara iz trenutaka kada je doživio na najgore, je predsjednik Udruge branitelja Općine Crnac. Sa nekoliko riječi pozdravit ću vas gospodin Siniša Horvat. Izvinjam, sve vas lijepo pozdravljam u ime Udruge hrvatskih branitelja Općine Crnac, kao i svoje osobno ime. Evo, tako je vrijeme kako je. Sada tako, nije to neki dovoljni, pa to znate i svi tako. Sve udruge, hvala svima koji ste došli. U ovom vremenu i ova naša korona, tako je zovemo. Hvala županu, koji nam se je odazvao i svim udrugama. Da sad poimenično ne govorim. Hvala svima i nadam se da se idemo do vidimo. Hvala lijepo. Samo ću nekoliko reći o događanjima u Madriću 1992. godine. Reći će nam pomoćnog zapovjednika za logistiku potrebe bojne 132. brigade, gospodin Ivan Grbarić. Poštovani članovi obitelji poginulih hrvatskih branitelja, poštovani pripadnici 132. brigade, uvaženi gosti i uvaženici. Tog Šrebrenskog dana 1992. godine primili smo zapovjed od zapovjedništva i vojnog podočanstva da svoju najkvalitniju postrojbu 132. brigade našu A satniju, prvu A satniju, drugu bojnu 132. brigade, pred počinjenje zapovjedništvu u stoku postrojbu. Odmah po prijemu te zapovjede otišli smo na izvedenje terena i u zapovjedništvu u Čaličkom gradu prijemu konkretne zadaće. A to su bilo da ovačemo našu A satniju koja je pristupa iz vojnog dela Orakovića razvrstano u mjesto Garovac sa osnovnim zadaćama. Prilet na ostrovu je sposobravljeno dajućom postrojbe i obrazak utvrđivanje i prilet na obrazovanje Brkodate puto obrane u Modrićima. Prilet smo odmah tim zadaćama i u ovom izvršavanju ove druge zadaće, dakle, da dolazi posljednika srta obrana i njenom uređenju. Dio naše postrojbe upravo je u protestu zavljede. U unakasnoj žestokoj vatri poginulo je naših pet pripadnika, a dvojica su teško ranjeni. Danas je to teški dan za te pripadnike 132. brigade, posebice pogledajte naše dolovine. Mi smo izgubili četvoricu hrabrih boraca i dragih nam ratnih prijatelja. Bilo to vrijeme kada su ratnici plakali. To je i danas. Se odlikuju toliko vremena. Kada se sjećamo naših poginulih hrvatskih branitelja, naših dragih ratnih prijatelja, koji su sve ono najvažnije što su imali, to su život, dali za neovisnost, dragi nam samostalne i neovisne države Hrvatske, Srebrenica, a nama na koncu. Hvala lijepo. Sljedeći će nam se obratiti domaćin, danas ovdje je u Velikom Rastavcu i Općini Crnac. Pozdrav načelnika, gospodina Mate Barnića. Poštovani roditelji, poštovana rodbina, cijenjeni skupljaci.
evo kao i svake godine okućeni smo se ovdje da odamo dužnu počast našim prijateljima i suborcima koji su dali svoje živote za slobodu naše domovine. 90. godine započeo je rat na u Hrvatskoj, mi smo bili napadnuti i dužnost nam je bila da se odazovemo u obranu naše domovine. Naši prijatelji koji su ispunjavali svoj zadatak dali su svoj maksimum, odnosno svoje živote, dakle od toga se više nije moglo. Evo ja se zahvaljujem ovoj našoj dječici iz škole koja svake godine dođu ovdje da na ovu komemoraciju, a naša dužnost je da prenosimo istinu o domovinskom ratu, da celu istinu prenosimo sa pokoljenja na pokoljenje, jer istina je jedna i jedina, domovinski rat je bio obrambeni i pravedan rat. Sve ovo drugo ostalo su priče. Još jednom hvala vam lijepo našim suborcima koji su dali živote, neka je vječna slava Bogu. Hvala lijepo načelniku, velika nam je čast danas ovdje u velikom rasnoću na Lovatnice. Imate našim dobro gospod i prijatelja, našim dobro zbogama, prije vrlo dobro što je zbogama, u tomu ovdje radnoća. Pozdravljamo da imate nam se obrati nekoliko riječi. Poštovana obitelji poginulih hrvatskih branitelja, poštovani hrvatski branitelji, dragi prijatelji, evo, obilježavajući danas 29. obljetnicu pogibije petero hrvatskih branitelja, možemo reći da se sa tugom u srcu prisjećamo naših ljudi koji su svoj život dali za svoj narod, ali daleko od svog rodnog kraja. Te 92. godine, to su tada bili Bjelogradi mladići, sam tek nenapunjenih osmi 30 godina i u svim nekim normalnim uvjetima, u normalnom životu, njihova budućnost trebala je biti da budu svaki od njih sretan muž, sretan otac. Međutim, ono, nažalost, tu budućnost nisu dočekali, svoj život hrvatski su dali za hrvatsku domovinu, život koji se nažalost ugasio kao ovaj plamen na svijeći na vjetru, ali evo svima nama, taj plamen svima nama koji smo ostali iza njih, koji smo danas ovdje, taj plamen treba biti svjetlost vodilja i putokaz kako se brani hrvatski narod i hrvatska domovina. U nadi da se negdje sad u vječnosti i da smiraju sam pobjednika, ja im želim naravno neka im je laka hrvatska gruda i vječna im slava i hvala. Ovim lijepim riječima pristanom kraja komemoracije, naravno moramo se pomoliti i dragom Bogu i riječima morate se prisjetiti naših heroja. Stoga pozivam župnika Župe Svetoga Ivana Krstitelja, crna svečasnog Josipa Vračevića da povedu molitvu. Oca i Sina i Duha Svetoga, Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dolazi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji, kruh naš, svaki nam daje danas, i opusti nam izgube naše, kako mi jesi na zemlji. Neka počivaju mir Božjemu, u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen.